Dobrodošli. Danas radimo čokoladnu tortu sa crnim ribizlom i pinjolima. Za to nam je potrebno čokoladni biskvit, žumanjci, čokolada za kuhanje, rum, šećer, maslac, vanili šećer, crni ribizl, slastičarske boje, pinjoli i vrhnje za šlag. Na pari ćemo rastopiti čokoladu. A za to vrijeme razradit ćemo šećer sa žumanjcima. U pjenastu smjesu od žumanjka i šećera dodat ćemo još i vanili šećer. Ovako razrađenu pjenastu smjesu stavit ćemo na paru. U nju ćemo umiješati razrađenu čokoladu. U smjesu čokolade, žumanjaka i šećera dodat ćemo maslac, malo ruma i crni ribizl. Sa gotovim nadjevom namazat ćemo kore biskvita. Pokrit ćemo sa drugim slojem biskvita i opet stavimo nadjev. Ravnomjerno ga rasporedimo i poklopimo zadnjim biskvitom. Ovako pripremljenu tortu stavit ćemo u hladnjak da se malo stegne. Za završavanje torte potrebni su nam prženi pinjoli. Dok se pinjoli prepeku, napravit ćemo šlag u dvije boje, žutu i crvenu. Tortu vadimo iz hladnjaka nakon što je odstajala sat vremena. Prvo ćemo mazati sa strane sa žutim šlagom. Pečene pinjole, znači zalijepimo za šlag. Gornji sloj torte namazat ćemo sa crvenim šlagom. Preostali žuti šlag iskoristit ćemo za konačnu dekoraciju torte. Torta je gotova. Uz nju bi preporučio čašu pjenušca. Dobar tek!